Razvijanjem crne zastave ispred Splitske gradske uprave udruga Domine i grad Split oprostili su se od sugrađanke koju je na brutalan način ubio bivši partner na njezinu radnom mjestu. Nijedna žrtva više, nijedna žena manje. Krik je protiv nasilja i podrška svim ženama koje su izložene nasilju, poručuju članice udruge Domina. Bile smo prisiljene izaći na ulice i poslati poruku u prvom redu protiv femicida. Dakle, jer svaki femicid, odnosno ubojstvo žene, najčešće završava kao rezultat nasilja u društvu, a nasilje u društvu se tolerira i onda se zapravo vrtimo u nekakvom začaranom krugu. Želimo je ohrabriti sve žene da prijavljuju nasilje, da se ne boje, a mi političari i drugi ljudi koji odlučuju o tome kako će naše društvo izgledati, trebamo puno više napora uložiti da se ovakve stvari više ne događaju i da se žene u našem društvu osjećaju sigurno.